prošli tjedan u dogovoru s premijerom Plenkovićem najavio da će sav hrvatski plin, znači plin koji se proizvede u Hrvatskoj, ići hrvatskim građanima i hrvatskom poduzetništvu i hrvatskim institucijama. Takva odluka se danas donijela i donijela se odluka gdje se nalaže INI da poveća proizvodnju plina u Hrvatskoj, koliko je to u ovom trenutku maksimalno moguće, to je za 10%. INA će sav plin koji se proizvede u Hrvatskoj prodavati HEP-u, to po trenutno najnižoj cijeni koju je odredila HERA, to je cijena za građanstva, to je 41 euro po megavat satu. Današnja cijena plina na TTF burzi je 227 eura po megavat satu. Nakon toga će HEP sav taj plin dalje distribuirati i našim građanima, i bolnicama, i vrtićima, i svima onima kojima to bude potrebno, sukladno odlukama Vlade Republike Hrvatske. Jeste li tu odluku? Tu smo odluku donijeli danas, kao što sam već istaknuo, na Vladi, sukladno svim zakonskim propisima u Republici Hrvatskoj, i ja ću danas imati razgovore sa predstavnicima MOL-a i o tome ću ih informirati. Znači još nije bilo prije ove odluke, nije bilo razgovora? Prošli tjedan sam im najavio da ćemo to napraviti, najavio sam i hrvatskoj javnosti i ovo smo napravili u cilju sigurnosti opskrbe plinom naše domovine i općenito funkcioniranju cijelog sustava. Hrvatski plin, hrvatskim građanima, hrvatskim poduzećima i hrvatskim institucijama. Postoji li opcija da na neki način MOL to spriječi? Ne postoji. Mi smo ovo napravili, nadopunili smo uredbu koju smo donijeli prošli tjedan koja je obuhvatila i ograničavanje cijena električne energije. Kao što sam više puta isticao, činimo sve kako bi pomogli našim građanima. Prošli tjedan smo regulirali cijenu električne energije, donijeli smo odluke da ne dođe do poskupljenja toplinarstva, ta odluka obuhvaća 159.000 naših sugrađana i sada donosimo odluke koje se odnose na plin. Znači povećanje proizvodnje plina i distribucija tog plina prema HEP-u i onda HEP sukladno potrebama, a naravno prema odluci Vlade, dalje taj plin usmjerava tamo gdje je potreban. Da li